večer, dobar dan, kako hoćete, šta vam je draži? Nek bude dan. Ok, evo nastavljamo. Generalno vas moram jako pokuditi od prošli put, jer recimo rješenja koja ste mi ponudili na onom izlaznom testu su bila strašna. Najmanju ruku. Znači ja ću se stvarno truditi da vam pokušam kroz samo predavanje nekako točno nekako i naglasiti više puta koje su u stvari važne, koje morate znati. Znači među ostalim, tako i zadnji put smo pričali o onim dijagramima i onda smo nacrtali onih par kodova, ispisali na ploču, isprobali, pokazali dijagram, pokušali to kroz taj primjer objasniti. Taj dijagram bi nekako morao pokazivati vaše razumijevanje tih dijelova koda. Pa onda nekako samo pokušam naglasiti da morate znati. Znači to se nekako očekuje od vas od neko opće znanje, recimo za tako. Znači, pa vam želim nekako naglasiti da to morate popamtiti i uspijevati nacrtati te dijagrame. Danas ćemo učiti još par tih dijagrama, pa vrijedi isto pravilo. Znači, nekako sa razumijevanjem. Osnovna ideja je, ako razumijete ono što radi tih par ključnih riječi koje naučimo, onda taj dijagram bi trebao biti stvarno razumljiv i stvarno bi trebalo bez problema razumjeti, nekako jednostavno reproducirati taj dijagram. Ok, bit će bolje. Ajmo pokušati ovaj primjer. Ja sam ovdje ispisao par ovih naredbi da se malo prisjetimo, pa to će nam biti jedan uvod dalje za današnje predavanje. Znači, dalje nastavljamo sa strukturom čega? Što smo prošli put radili? Dvije osnovne strukture u programiranju smo radili i radili smo koje dvije? Strukturu čega? Koga? Strukturu ponavljanja, ok. Još druga je? Struktura odluke. Znači ova je ta najosnovnija if, then, else and if. Znači to su one te osnovne ključne riječi gdje možemo složiti jednostavnije oblike strukture odluke i malo kompliciranije oblike strukture odluke, ali sve u svemu možemo isprogramirati dijelove, iskoristiti ove ključne riječi kako bi napravili unutar samog programskog jezika odluku, kako bi isprogramirali odlučivanje, kako bi dali mogućnost da naš program, kad se izvodi, da ima tu neku odgovarajuću funkcionalnost, kako bi dobili mogućnost da odlučujemo u našem programu da li želimo ili ne želimo izvršiti neke naredbe kroz sam tijek naredbe. Rekli smo, naredbe se izvršavaju redom, slijedno, pa onda moramo imati te mogućnosti da nekako i odlučujemo. Na osnovu čega se vrše sve odluke unutar nekog programskog jezika. Što je na osnovu čega napravimo neku odluku? Zadamo uvjet, znači definiramo uvjet između ključnih riječi if i then, definiramo taj jedan uvjet. Uvjet će nam poslužiti kao jedan jedan izraz. Taj logički izraz u ovisnosti da li je istinit ili lažan, znamo što će se izvršiti. Znamo da će se izvršiti prigodan blok, istinit blok ili lažni blok, odnosno blok naredbe koje ćemo ispisati unutar, između ključne riječi then, else, znači to je taj istinit blok,
naredbe koje želimo ako je uvjet istinita, odnosno u protivnom želimo izvršiti neke druge naredbe. Evo imam jedan primjer gdje izvršavamo jasno jednu jedinu naredbu. Znači ili ćemo izvršiti ovu naredbu, ako je uvjet istinit, ili ovu naredbu. Nikad se neće izvršiti jedna jedina. Od čega, koja je osnovni element svakog uvjeta, na osnovu čega ćemo vršiti neko uvjetovanje, od čega ćemo složiti taj logički izraz koji će nam biti uvjet. Skoro pod sigurno će postojati barem jedna varijabla u tom logičkom izrazu. Jer ako nemamo varijablu, ako nemamo nešto što varira varijabla, dosta jasno da taj logički izraz će uvijek imati neku odgovarajuću vrijednost, bit će ili istinit ili lažan. Ako imamo samo konstante, uvijek će biti točno određeno, ili će biti lažan ili će biti istinit. Ali ako imamo u logičkom izrazu neku varijablu, onda će u ovisnosti o tome se i izvršavati ponekad ovako, ponekad ovako. Neka ta varijabla koju ćemo iskoristiti u tom logičkom izrazu, u ovom primjeru ajmo staviti da će korisniki upisati kroz konzolu, pa ćemo mu reći, ok, imam program, pokrenuti program, imam varijablu, imam to rezervirano metodijsko područje, molim te upiši mi neku vrijednost, tu vrijednost ćemo spremiti u varijablu na lijevoj strani jednakosti i idemo onda redom u odluku u ovisnosti o tom logičkom izrazu. Ok. Ako pogledamo ovaj tu mali programčić, što on točno radi? Što radi taj mali programčić? Provjerava da li je neki broj koji će korisnik upisati na konzolu, kojeg ćemo ga zamoliti da nam upiše na konzolu, da li je taj broj paran ili neparan. U ovisnosti o tome ispisuje na konzolu doslovno tekst niz znakova parni ili niz znakova. Kako bi izvršili tu odluku da li je paran ili neparan, koristimo što? Koristimo ovu tu riječ mod, a to je što? Što je to? Da, ali šta je to? Operator nije logičan. Operator koji će nam vratiti da li je, odnosno koliko je taj ostatak koji cijelogrojno dijeli. Uzet ćemo tu vrijednost, cijelogrojno dijelica 2, ostatak, određuje se ostatak. Ako je ostatak takav i takav kakav mi odlučujemo, odnosno kako mi smo stavili taj logički izraz, izvršavamo prigodno to ili kao istiniti ili kao lažan logički izraz. Ok. Ovako kao programčić izgleda dobro. Da li je on strogo ispravan? Kolega kaže da će za nulu pokazati da je parno i stvarno će pokazati za nulu da je parno, a kaže tim nekim osnovnim definicijama da nula nije ni parno ni neparno. Pa onda ovaj programčić je relativno kriv i on nam daje krive rezultate. Znači za te neke vrijednosti, specijalne slučajeve, znači u samom programiranju uvijek se srećemo sa tim posebnim specijalnim slučajevima, graničnim slučajevima, kad nam taj programčić potencijalno daje krive rezultate. To možemo nazvati bugom, možemo nazvati greškom, odnosno možemo to smatrati nekim da smo da nismo uzeli u obzir kad smo izračunali, odnosno kad smo ispisivali ove. Ok, ajmo mi isprobati zajedno ovo tu, pa će nam to biti uvod u jedan sasvim drugu strukturu. Ajmo se zamisliti ponovo ovu konzolu, pokrenemo ovaj naš mali programčić i što će se desiti? Čekat će da korisnik upiše neku vrijednost, korisnik upiše vrijednost recimo 10, pritisne Enter.